Mališani dječjeg vrtića Lepoglava na jesen će imati ljepši boravak u svom vrtiću. Dio njih vraća se u obnovljeni i nadograđeni objekt u gradu, dok će dio njih krenuti u potpuno novi područni vrtić izgrađen u Donjoj Višnjici. U Lepoglavi je vrijednost investicije 12 milijuna 250 tisuća kuna koje obuhvaća kompletno građevinsku operativu, radove, kompletnu opremu i uređenje okoliša. S time ćemo dobiti jedan prekrasni objekt koji će prije svega biti u funkciji za smještaj djece, za predškolski odgoj, a vjerujem da će djeca i odgajateljice sa punim zadovoljstvom imati sve uvjete koje su potrebne po svim pedagoškim standardima. Radovima je obuhvaćena sanacija, adaptacija i nadogradnja zgrade dječjeg vrtića, te izgradnja pomoćne zgrade, a opremit će se i vrtićki prostor. Radovi koji se momentalno izvode u objektu su završni gipskartonski radovi i priprema za podopolagačke radove. Znači, u objektu je izvedeno grijanje, evo ono i sada radi, danas ga moramo ugasiti radi postave PVC podova. Stolar je ugrađena, kupčice ugrađene, prva ruka malarije je napravljena, znači u visokoj fazi završnih radova smo. Ukupna vrijednost projekta iznosi oko 12,2 milijuna kuna, od čega je 6,7 milijuna osigurano kroz mjeru 741 iz fondova Europske unije, a ostatak je osigurao grad kroz kreditno zaduživanje. Nitko u Hrvatskoj ne provodi dva takva objekta za predškolski odgoj nego grad Lepoglava. To govori o tome da budućnost našeg grada temeljimo na mladim, obrazovanim ljudima, na mladim obiteljima koji žele da ostane u našem gradu. Nama kao djelatnicima svakako bude lakše, da ne velim i djeci, jer zaista ovi uvjeti koji se otvaranjem ovog novog vrtića budu ispoštovali poštuju standarde, znači i materijalno, a i pedagoški rad da može biti daleko kvalitetniji. S ovom mrežom predškolskog odgoja koja je zapravo stvarana već godinama, budemo pokrili upis djece koje je potrebno za, znači, za cijelo područje grada Lepoglave, s time da se, znači, sad otvara u jesen i jaslička skupina koju do sad nismo imali. Znači, nadogradnjom ovog objekta dobivamo i novu jasličnu skupinu, tako da će biti i mogućnost zbrinjavanja djece od godine dana. U Donjoj Višnjici gradi se objekt veličine 500 četvornih metara, a moći će ga u tri odjeljenja pohađati 60-ak djece. Vrijednost radova i opremanja iznosi oko 4,5 milijuna kuna. Projekt se financira iz gradskog proračuna, a osigurano je i 100 tisuća kuna od Ministarstva regionalnog razvoja i fondova Europske unije. Ovo područje, pogranično područje, ruralno područje grada Lepoglave, znači Višnjica, dobiva jedan prekrasni sadržaj, jedan prekrasni objekt. To je ono što ovom prostoru itekako treba, sa naglaskom da djeca za ovog područja, mlade obitelji tu ostanu i da ima još jedan dodatni sadržaj. Već prije imamo napravljenu i školu, to će biti područni vrtić našeg dječjeg vrtića iz Lepoglave, već je upućeni poziv da svi roditelji mogu već početi prijavljivati djecu, koliko imamo zadnju informaciju, već preko 50 djece je prijavljeno u sve dobne skupine. Od vrtića zapravo sve počinje, znači morate mladim obiteljima zbrinuti da mogu djecu dio staviti tako da mogu baviti se svojim poslom, ići na posao, a bez toga ljudi su morali voziti ili u Žarovnicu ili čak u Ivanec, u Lepoglavo zvrtiti djecu, ponatak se vraćati, koji su, pogotovo koji su radili tu preko granice u Sloveniji, tako da bude sad stvarno puno olakšica za taj dio. Grad Lepoglava sufinancira rad dječjeg vrtića, pa roditelji plaćaju manji dio. Mi smo tu još dalje ostavili i onaj socijalni status, tako da oni sa većim prihodima plaćaju maksimalno do 600 kuna, a oni sa manjim prihodima plaćaju oko 200-250 kuna. A naravno, donijeli smo i još mnoge olakšice i za treće dijete, i za branitelje, i još mnoge koji idu i besplatno u taj vrtić. Dječji vrtić Lepoglava broji 120 djece, a s novim kapacitetima moći će ih se upisati 160 ili po potrebi i više. Radovi traju do 15. srpnja, pa će svi objekti biti spremni za početak pedagoške godine na jesen.